Dragi gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u vijesti. Na današnji dan prije 19 godina završena je veličanstvena vojno-redarstvena akcija Bljesak. Njome je oslobođeno okupirano područje Zapadne Slavonije, što je bila najava stvaranja hrvatske teritorijalne cjelovitosti. U samo 30 sati oslobođeno je 500 kvadratnih kilometara okupiranog teritorija. U Okučanima se jučer na obilježavanju ponovno okupio čitav državni vrh kako bi odao počast svima koji su sudjelovali u Bljesku, a posebice onima koji su u toj akciji položili svoje živote. Ovo je veliki dan za Hrvatsku, na ovo smo ponosni. Velika hvala svima onima koji su dali i najmanji doprinos. A onima koji su dali život, njima se u stvari ne možemo zahvaliti. Hvala njihovim obiteljima. Hvala. Današnji dan je dan kada se sjećamo pobjede u Domovinskom ratu, obrane naše slobode, demokracije i naše države. Zahvalni smo, evo, svi skupa, zaista smo zahvalni svim braniteljima, posebno onima koji su dali svoj život, svoje zdravlje za obranu domovine. Evo, ovdje su se ljudi skupili da zajedno odamo počast svim onima koji su sudjelovali u operaciji Bljesak, a naravno posebice onima koji su položili svoj život. Velike količine oborina koje padaju zadnjih 10 dana uzrok su porasta vodostaja rijeke Save, ali i lateralnih kanala. Upravo ti kanali potencijalno su veća prijetnja stanovništvu, no zahvaljujući brzim reakcijama iz hrvatskih voda nije došlo do izljevanja i ugrožavanja domova. Vodostaj Save od jutros je čak u blagom opadanju i to prvi puta od 22. travnja iznosi 685 cm. Ipak, meteorolozi za vikend najavljuju nove značajnije padaline, što bi moglo dovesti do novog porasta vodostaja. Čak i u takvom raspletu ne očekuje se proglašenje redovnih mjera obrane od poplave. Što se Save tiče, rekao sam, vodostaj čak ne samo da je u stagnaciji, polako je počeo opadati i ove količine možemo procijeniti ovako. Količine oborina koje bi bile u brdskom dijelu ne bi trebalo značajnije utjecati na ovaj dotok, odnosno na povećanje povišenje vodostaja rijeke Save, ukoliko ne bi nešto sa uzvornog dijela opet neki dotoci bili pojačani, tako da s te strane i sama rijeka Sava ne bi trebala značajnije utjecati i biti ugroženo što se tiče obrane poplave za ovo naše područje Brodsko-posavske županije. Drugog vikenda u svibnju očekuju nas 11. po redu mega biker susreti koji bi prema najavama organizatora trebali biti najbolji. Iako ne treba zanemariti utjecaj vremena, uz malo sreće mnogi će ljubitelji motocikala od 9. do 11. svibnja doći na svoje. Glazbeni dio programa zanimljiv je spoj starog i novog koja bi svim zaljubljenicima u vozila na dva kotača trebalo uljepšati vikend. U dva dana nastupit će 14 bendova uz DJ-eve koji bi se trebali pobrinuti za dobar ugođaj bez prestanka. Sportski dio programa također je pun novina, tako će se utrka ubrzanja voziti u 4 kategorije, a mjesto radnje ponovno će biti na zapadnoj veznoj cesti. Veliki šatori na polju u slučaju kiša ovoga puta bit će spremni za 5000 posjetitelja. Bitno je reći, evo, da Sava nema veze kakva je, vrijeme će se popraviti i moto susreti će se održati kao i proteklih godina na poloju. U slučaju nekog male neke kišice neće biti problem da se dovoljan broj ljudi i posjetitelja smjesti. Imamo najave iz cijele Hrvatske što se tiče klubova i ovog dijela Europe bližega s kojima smo se već upoznali proteklih godina. Ja vas pozivam da svi dođete kao građani, a kao bajkeri i kao ljubitelji dobrog koncerta, dobrog razglasa i ove godine na poloj. Pred nogometašima u trećoj ligi Istok do kraja prvenstva ostalo još 5 utakmica. S obzirom da je Livada Željezničar sigurno u donjem dijelu ljestvice, preostaje borba Oriolika i Marsonije za pozicije koje ih vode u proširenu treću ligu Sjever. To novo natjecanje kreće od jeseni, a u njemu se žele naći bijelo-crni i crveni iz Orijovca. Hoće li u tome uspjeti, odgovor ćemo dobiti 31. svibnja kada završava natjecanje u sadašnjoj trećoj ligi Istok. Ovoga vikenda igraju se utakmice 26. kola, dok na teren neće Livada Željezničar, koja je slobodna budući je njen protivnik u ovom kolu Lipik, odustao od natjecanja. Oriolik će u nedjelju u Ivankovu kod Bedema, dok se sutra od 17 sati na stadionu u Zasavu sastaju Marsonija i vodeći Brski iz Bijelog brda.
dolazi nam Brsk koji je vodeća ekipa na ljestvici, ali to ne treba značiti ništa. Respektiramo ih, svaka čast, ali na domaćem terenu u Slavonskom Brodu nitko nije favorit, pa tako ni oni. Danas nas očekuje djelomice sunčano uz promjenjivu naoblaku i nestabilno. Poslije podne su posvuda mogući lokalni pljuskovi i vjetar slab. Najviša temperatura zraka kreteće se između 18 i 23 Celzijeva stupnja. Toliko u vijestima. Hvala na pozornosti.